ogromno svjetlo. Tamo gdje smo bili na tim svetim planinama i svetim mjestima, to su mjesta svjetlosti. To je i ljubav, čim je svjetla ljubav. To da vidite te ljude koji su u svjetlosti, onda vidite da je to čista ljubav. Ti ljudi su čista ljubav. I tamo je svjetlo. Pitanje je koliko vi možete vidjeti to svjetlo. Ako ne možete vidjeti svjetlo, onda ako još nije vrijeme da se otvorite, pa svjetlo vidite kad se otvorite više. Kad rastegnete fiziologiju, svjetlo dođe. Uopće nema dileme, to je 1000%. Prije Indije sam imao svjetlo u sebi, a poslije Indije to svjetlo jednostavno se razvuklo u meni, izvan mene i svakdje, razumijete? Znači, ako sam imao ovako svjetlo, sad je to svjetlo, ko zna kako, onako, puno veće. Znači, šta je sa tim svjetlom? Ono dođe kao neka točkica, vi to vi znate o sebi, i ona se pomalo širi, jel? A vam svi sve više i više dok ne postane sve svjetlo. I kad postane sve svjetlo, onda ste vi ta sveopća ljubav. Do tad ste toliko ljubavi koliko imate svjetla, toliko imate ljubavi. Pričajte bajke da imate ljubav, imate tamo sebi, kažete imate ljubavi. Ma imate još imate. Imate nešto ljubavi, hvala Bogu da ima ljubavi. Ali ta ljubav je, ovisi koji je nivo te ljubavi. Da li je to nivo kozmičke ljubavi ili nivo ovako neke naše lokalne ljubavi, domaće ljubavi. Zumite. I kad imate, što god imate veći nivo kozmičke ljubavi, ovi sa lokalnom ljubavi će misliti da vi nemate ljubavi. Razumijete? Kaže, odakle dolazi ljubav, kad smo tu stali, tražite li je vi iza vašeg bitka? Da li ste ikad o tome razmišljali da iz sebe date majici zemlji i nebeskim sferama? Da li ste kad o tome razmišljali da se prepustite atomima i molekulima koji se postavno kreću u vašem tijelu? Vaša tijela nisu ništa čvrsto, ništa ovdje nije stvarno čvrsto. To je stvarno činjenica. Kad ste u jakoj energiji, onda energija rastvori tijelo. Samo razvuče i samo dolazi svjetlo, živo svjetlo. To je to. Nema drugo, ne postoji ništa drugo. Ništa drugo ne postoji. Postoji svjetlo i kad nema svjetla, onda je mrak. Kad je svjetlo, onda je svjetlo, kad nema svjetla, onda je materija. Kad se zgusne svjetlo, kad se omota svjetlo, onda ponovno dolazi materija. I ta materija je vaše tijelo. I vi se onda poistovetite sa tijelom. I prva faza je da intelektualno to razumijete, druga faza je da iskustveno to imate iskustvo. Da bi imali iskustvo, dobro je imati intelektualno razumijenje. Da bi vas to intelektualno razumijenje motiviralo da idete sve dalje i dalje, da jednog dana dođete u te neke jake energije koje će vas razvući. Koje će vas otvoriti, pokazati, evo više, to je to. To je svjetlo. Kaže ovako, sve je jedan ples energije koja se jednostavno u određenim oblicima zgušnjava, jer su vaša opažanja tako usmjerena da vide realnost na ovaj način i da nastave linearan način gledanja na stvari. Evo, to je sad je sve objašnjeno, kada sam znao da ste ideo rečenicu. Naprimjer, probudite li se svakog jutra i uspostavite ponovo najtočnije svoj izgled. Svakog jutra se probudite i fiksirate svoj izgled, tako. Sigurno da ste vi to čvrsto tijelo. Da je bilo zabavno. Da nije se kod drugi. Da. Vaš prvi susret sa samim sobom usjedi obično pred ogledalom u kupatilu. Jao što sam lijep, što sam lijepa. Prije stoju u kupatilu. Ali pazite, nemojte procijeniti tijelo. Tijelo
čuvajte tijelo, tijelo vam treba, ako tijelo se ošteti, onda ćete teško doći do svijeta. Tijelo mora biti, ok. Ali ne, nije jedino. Ono je samo odraz svijeta, tako. Kaže, uku, patilo, tako. Vi očekujete jednostavno da vidite samog sebe tamo u ogledalu, jer vaša realnost se stvara kroz vaša stara očekivanja, kondicioniranja i šeme razmišljanja. Vi to tako očekujete i to dobijate. I to mozak to projicira, to ide u mozak i to se projicira pozadi i vi to vidite tu realnost, to su one trodimenzionalne realnosti. Tako, to smo radili, jel ono gledali kako se nastaje. Šta vi vidite? Vidiš ono što ti je unutra u mozgu. Jer ovo ovdje ne postoje, nego postoje samo naše mozgu. Kaže, kontrola svijesti donosi neke čudnovate pupoljke. Vaše ćelijsko pamćenje sadrži još puno ograničavanja mišljenja, granice koje su podučavali vaši preci i koje su vam postavljane. Vaša reakcija na ovo podučavanje koje se odvijalo tisućama godina na okolnosti onog vremena, vaše refleksije na teme kao što su nasilje, zakoni i autoriteti, tokom vaših svakodnevnih života je u vašim tijelima bilo duboko upisano. Stalno je to bilo nasilje, zakoni i autoriteti. Stalno. I ljudi samo to vide. Sve što u svakodnevnom životu poduzmete i doživite u vašem fizičkom tijelu bit će snimljeno i memorirano. I samo zato što se možda nesvjesno ne možete sjetiti ovih zabilješki, ne znači da ono nije sadržano u vašem ćelijskom sjećanju. Na život svedena sjećanja i modeli ponašanja prenosit će se genima sa jedne generacije na drugu. I zato kad se rodi novo dijete, ono već to već sve ima upisano. Duše prva dva mjeseca ovako gleda, ne znam di je. Pogled mu je neodređen, pogled mu je kao Ajak što gleda. Ajak nema fiksiran pogled. Ne, njemu pogled raspršen. To znači da on nije fiksirao svoju svijest na treću dimenziju. Da on u nekim drugim dimenzijama. Kao dijete isto. Te gledaš, nešto gleda, tamo ko zna gdje ovo. Veze nema s mozgom. I stvarno veze nema s mozgom djeta u tim danu. Na svu sreću. Onda počinje mozak. Tako onda da znam. Tamo, nakon drugog, trećeg mjeseca počinje mozak. Četvrto, peto, ne znam koje. Kad se prati, kaže, priča zapadnog svijeta, može se primijetiti da ste vi kroz generacije ovaj ostali utisak straha prenosili i održavali. Kad se obitelj svijeta prije 2000 godina inkarnirala, bili ste posvećenici svijeta i ljubavi, sa mnogim čudotvornim sposobnostima i autoriteti su se osjećali ugroženi. Oni su imali, kad je bio Isus, je tako? Isus je došao i sve je potalacio, jel? Povukao je ljude, jel? Dok ga nisu kao ubili. To je priča sa zapadne strane, West Side Story, da su ga ubili. Šta to znači? Znači, šta su oni rekli tima su ubili Isusa? Ajde, molim, šta su rekli? Ajde, dajte, mašite na volju. Nije bitno, ne mora to biti točno. Lupajte. I onako svi lupaju. Ovo sve što ste čuli zadnji 2005 godina, to će lupati. Mislim, to ne veze s mozgom, to ne veze s istinom, ali to je namjerno propagirano lupanje. Sad lupite vi nešto, pa šta to znači kad su rekli da su oni Isusa razapeli? Šta to znači? Jedna vezija, može biti 100 vezija. Pazite, ben, ne smeta da opalite bilo šta, ne. Evo vezija. Ivana, šta to znači? Ta znači da su oni razapeli Boga. Razapeli. Živog Boga su razapeli. Šta to znači? To da smo mi bespomoćni. Aha, da su on toliko moći da mogu ubiti Isusa. Jel razumijete? Koje su poruku poslali? Znači, nemaš ništa, bez toga. Da Boga mogu ubiti. Ej. I šta su onda? Ubili su ljude u pojam. Tako? Pa ako su ubili Isusa, pa neće tebe ubiti. Ej. Ko si ti, jel? Njega koji je sin Boži su ubili.
Nismo dan doživjeli ni 60 godina, 65, nego u 33. godini kad je bio u naponu seksualne snage, potencije, kundalini, svega toga, oni ga skinuli za glavu. Pa zamislite to. Je li tako? To je igra. Da, ajmo dalje. Onda se ljudi nisu ni znali da je to nečija moć, da je to ubijeno. Oni su demonstrirali da su tu svoju moć, kao to su htjeli demonstrirali. Okay. Ljudi nisu ni znali da oni stoju iza toga. I danas ne znaju. Onda kome su da demonstrirali, koliko to nije vidio? Razumijem. E, ali da bi pranjeli strah. Priča je bitna, priča je priča bitna. Priča da je on bio Bog i oni su ga ubili, bez pomoći. Kako mogu ubiti Boga? Pazite, kako mogu ubiti Boga? Ej, kako mogu Boga ubiti? Pogledajte to. Pa što da, on nije Bog? Ili su oni jači od Boga? A? Malo se zapravo. Vama je dobro. Dobro. Dobra manipulacija. Kar, idemo dalje, pa saznat ćemo istinu. Oni su imali nešto protiv, da mase saznaju o ovom učenju, tako da je od početka bilo mnogo protivničkih pokreta protiv širenja ovog učenja. Šta je došao Isus i rekao? Ljubav. Tako. Nije ništa dao nekakva velika neka učenja, moraš znat to, ono je vede, gore, da. Ne, pusti to, ljubav, srce. Šta radi sami kaže? Ljubav, šta kada si idas? Ljubav, pusti te priče, ovo tamo, ide malo ljubav, malo plešemo, malo mantra, malo okračimo se i ljubav. Je li tako? Sad ćemo se filozofirati sa velikim znanjem. Kaže, neki vraćaju ovo buđenje svijesti na rođenje kršćanstva, na pripovedanja koja se graniče sa karakterom bića koje vam je poznato kao Isus Hrist. Ovo je zaista bio karakter sa mnogim skiciram i sklopljam. Nešto mi je što je ovdje bilo. I zapravo ovo su priče o obitelji svjetlosti koje su došli na zemlju da bi joj donijeli istinu, da izazove sistem i da razbije tiraniju u onom času u kojem je postojao potencijal za temeljne promjene. Karakter Isusa Krista je tako predstavljen da su ove vanredne i spektakularne moći bile koncentrirane u jednom jedinom naprirodnom biću. Zamislite šta bi se moglo desiti kad bi znanje i samoiseljenje i zakon tako kako misliš, tako će ti se desiti, opće priznato i usvojeno. Šta bi se desilo kad bi ljudi ovo veoma brzo sproveli u djelo? Pa rimsko carstvo sa sigurnošću nije htjelo vidjeti svoje podanike moćnije od njenih vladara. Rimsko carstvo je bilo verzija epohe riba današnjeg novog svjetskog poretka. Jedna skladna paralela epohe vodenjaka. Kao što je danas novi svjetski poredak, NATO pakt, to je bilo rimsko carstvo. Oba poretka, ondašnji kao i današnji, su nudili i nude mogućnost za nastajanje svjetske vladavine moći. Pri tome moćnici postupaju obično tako da najprije ubijede ljude da se njima mora upravljati i da moraju biti kontrolirani. Tako se stvaraju problemi koji ne bi postojali bez njih, koji dovode ljude do toga da traže rješenje. Kroz cijelu zemlju se širio veo straha, ne blagoslov ljubavi koji je bio pouka porodice svjetlosti. Strah raspolaže jednim prilično jakim zračenjem, a kad se osjećaj straha zadrža u tijelu, šire se odatle brzo i sa istom varljivošću kao i ljubav u svim pracima. Jednom se vodila bitka za ljubav i strah. Da je ljubav pobjedila, bili bi ljudi u stanju razumjeti prirodu svojih viših moći. Dar duha da se tijelo izvan spoznajno transformira, da astralno putuje i da se osjeća povezani sa svime što jeste. Da je ovo bio rezultat, tada bi se međusobno razdvajanje ljudi dovelo do kraja. Ipak tako ne bi trebalo biti. Zadnjih 2000 godina radije ste se dublje kretali unutar razdvojenosti nego dublje u jedinstvenost i ljubav. Jer je pobjedila, razdvojenost pobjedila je, materija je pobjedila je tijelo, nije pobjedio duh. Strah je pobjedio. Želite li ovo dovesti u pitanje, onda vas molimo da otvorite lepezu vaše priče i jednostavno da brojite koliko ljudi mora ostaviti svoj život u ime više sile. Izbrojite spaljene knjige, izmučene i napačene ljude, ugašene narode i razorene spise starog doma.
Jedna energija koja je dospjela potpuno izvan kontrole, koja je težila moći nad ostalima, izdala se preko zemlje. Knjige i djela velikih mislilaca i filozofa planete su poučene i sakrivene iz duhovnog prometa. Obitelj svjetlosti se međutim nije zadržala samo na srednjem istoku. Ona je stigla mnogo dalje. Njen svijet nije bio tako ograničen kao što je vama bilo rečeno. Čak i Sjeverna Amerika je bila poznata kao sveta zemlja. Stari Atlanti su donijeli na ovaj kontinent veći dio svog znanja. Vrlo brzo će stari, to su ovi šamani i tako dalje, jel? Vrlo brzo će stari artefakti iz prapovijesnog vremena biti otkriveni u vašoj novoj eri i o tome dati svjedočanstvo. Oni su bili zapravo već otkriveni, ali su bili sakriveni od vas. Sami Egipćani, ljudi sa srednjeg istoka i čak Kinezi su dolazili u Ameriku. Morska plovidba u starom dobu je poznavala navigaciju na svjetskim morima i tako je obitelj svjetlosti dospjela daleko i razostala svoju poruku okolo u svim pravcima. Iz ovog razloga pripovijedaju prastanovnici i urođenici još uvijek priče o mirotvorcima koji su dolazili preko mora, davali im znanje o povećanju njihovih frekvencija, vibracija i pokazivali im ukoliko je to bilo potrebno da bi se moglo živjeti u harmoniji. Da li ste o tome već razmišljali? Šta mi je potrebno da bi mogao živjeti u harmoniji? Čini se da je za to potrebno novac iz banke, automobil, odjeća i krov na glavu. I to je točno. Tako je napravljen vas svijet u današnje vrijeme. Ipak, mi bismo vas htjeli posjetiti na to da mnoge stvari do kojih vam je danas stalo, već sutra neće više biti tu. Prije svega onda, ako ne budete živjeli u skladu sa kozmičkim zakonima. Kako kaže, pogledat ćemo razvrađu s vama, kaže, samo će divine kaže, divine children će ostati, kaže, sve ostalo će biti pometeno, daj Bože, što bude to. Oni će li ti, kaže, oni će li ti, samo oni koji osjećaju, koji daju milostinju, tako i koji pomožu drugom, ali. Ukoliko ste već upoznati sa spoznajom da vaše misli imaju utjecaja na sve i da vi stvarate vašu vlastitu realnost, onda budite sigurni da se vaša verzija realnosti neće jednostavno raspršiti u zraku. Oni opet koji se neće povinovati tom zakonu će se brzo probuditi. One koji traži autoritet iznad svog sam, iznad svog sebe, jel? Svog sam, ja sam. Pleše quick step bogova u kavezu ograničenog mišljenja igre njihovu igru. Nema niko iznad vas, zapamtite to. Nemojte tražiti autoritet iznad vas. Počnite božansko, tražite božansko kao dio svog vlastitog ja. Kao dio sebe. Ne da služite stvarno. Međutim, u momentu u kojem vaš svijet stoji na glavačke, pojavljuje se mogućnost da u vašem životu postavite nove prioritete, jer u vama postoje te sile koje možete crpiti iz poznaje vaših vlastitih vrijednosti iz onoga što ste zaista vrijedni. Mi smo u stanju da vidimo ove snažne izvore energije koje sada dostižu vaš svijet i djelimično utiču na vas. Ima cijeli niz priča o različitim izborima koje srećete u vašem životu. Dakle, ne vjerujte da u vašoj egzistenciji postoje samo mali izbor stvari za koje se možete odlučiti. Svaki od vas stvara u svakom momentu vremena jedan svijet sa tisućama mogućnosti, zavisno od toga što hoćete i šta je za vas važno. Iz našeg kuta promatranja mi prepoznajemo da će vam životno pletivo pomoći da date životu veće značenje, tako da vam pripadne najbolje cjeline ukoliko imate želju da idete višim putem. Onim sa najboljim pogledom na stvari, onda vam predlažemo da putujete sa ljubavlju u prtkažniku, ljubavlju koja može izrasti samo iz vas sami. Dok vi učite prihvaćati i voliti sami sebe, za vas postaje jednostavnije da volite i cijenite vaše pretke. Tako što ćete vašu ljubav proširiti na vaše pretke, bit će vam lakše da savladate strahove i postanete svjesni u kakav ste se sveobuhvatan projekat upustili. Ovaj projekat je tako snažan u svom objemu da tih par tisuća godina o kojima mi ovdje govorimo, predstavljaju samo male vrhove igle na dugom tragu vremena egzistencije. Na pragu ove kapije vremena tok energije se ubrzava da bi se stvorila osnova za one koji dolaze.
Energije koje vam dotiču u dolazećoj vremenskoj epohi vodenjaka imaju za cilj da prosvijete cijelo čovječanstvo. Da bi se ovo moglo desiti, vi morate učiti da razumijete domete vaše prošlosti, vašu karmu i lekcije vremenske epohe ribe koja ističe. Morate da shvatite smisao i svrhu posljednjih 2000 godina i dostaviti svijest o postojanju cijelom čovječanstvu. Iz mnogih razloga je preko vaše svijesti postavljen veo nalik gustoj i teškoj magli. U času vašeg rođenja najveći broj od vas je osjetio da je život borba. U vašem djetinjstvu ste pokušavali da oduzmete životu bilo kakav smisao, ali vam je stalno bilo objašnjavano batinom da život nema nikakav određen smisao ili svrhu, da je pun straha i užasa. Tako, pazi, policajat će te. Sredite, ako ne slušaš, jel? Dobro. Kaže, u školi ste morali onda učiti na pamet stvari koje nisu imale veze sa vašim životom, nego su isticale stare ograničene predstave o odvojenosti. Mi smo ti, ovo su naši neprijatelji, ovi su nas ovi, ovi su ovaki, ovi su onaki, mi smo katolici, mi smo Hrvati, ovi su drugi ovakvi, itd., itd. Kao tobože mi njih toleriramo. Kako da ne? Ali se ubijamo za svoju ideologiju. To je ta tolerancija. Ema. Pod gestom moraš braniti svoje. Kuđe, nećemo svoje ne znamo. To je to. Dobro. Sve je međutim bilo, sve je bilo međusobno razdvojeno. Ništa niste posjedovali, ništa nije imalo nikakvo dublje značenje. Sve je bio jedan veliki udes. Najveći broj vaših predaka je utisnuta ova predstava, međutim, među vašim predcima je bilo buntovnika i otpadnika, isto kao i u vašem vremenu. Vi ste danas isto tako otpadnici kao što su i vaši predci prije 2000 godina, a i njihovi predci prije još 2000 godina. Uvijek na tim prelazima vremena, jel? Uvijek ima takvi koji ono što piše u povijesnim knjigama ne uzimaju za gotovo. Prisjetite se da su ove povijesne knjige pisali pobjednici, dakle oni koji žive po svojoj vlastitoj istini. Sve što je napisano, ova zadnja povijest su pisali pobjednici. Ne gubitnici, jel? Znači, šta kaže? Kaže to. Dakle, oni koji žive po svojoj vlastitoj istini, bilježe svoju povijest u svojim genima i u sferi etera. Sferi astrala, etera, tako da, jel? Nevidljivoj sferi. Hoću reći u sferi energije. Jedna od najvećih sila transformacije u vašem svijetu je ženska energija, označena kao majka i boginja koja asocira ljubav na upečatljiv način. Ženski princip daje bitku, životu snagu, to je ta šakti, jel? Zato imamo Šivu i šakti. To nemate baš u vedama. Baš ne spominješ i vešak. Ženski princip daje bitku, životnu snagu i već duže vrijeme je hranjiva snaga na vašoj planeti. Boginja će veoma skoro ponovo zauzeti svoje mjesto kao pravedan čuvar ljudske svijesti. U današnje vrijeme vašem svijetu nedostaje razumijevanje za energetski princip boginje, što se pokazuje u tome da žene trenutno imaju malu moć i da je ženama kako od strane muškaraca, tako i od ravnih ima priznata mala vrijednost. Žene, čuvajte se muškog u vama. Nemojte misliti da ste žene samo zato što imate ženski oblik. Jer su muški zbog toga što ima muški oblik. Čuvajte se toga. Puno od vas nisu žene. Puno žena nisu žene, nego su muškaraci unutra. Po svojoj energiji. Okrutna energija i tako dalje, sve te stvari. To nije žensko. To nema veze sa ženskom. Nemojte misliti da ste vi žena. Baš tako lako, jel? Imamo sve, imamo sve resvačega. Kao što u svakom od nas ima sve resvačega. U svakom od nas mora biti i muško i žensko. Ali ispravno muško i ispravno žensko. Ne nakaradno muško, nakaradno žensko. Što znači ispravno muško? Onaj koji ima energiju, koji ima snagu da pokreće nešto i tako dalje, ali u interesu svih,
A ispravno žensko, ono koje šta? Plašljiva žena, jer puna emocija, to je ispravno žensko. Ona koja ima emocije za sve i koja vlada tim emocijama. Razumijete? Koja ne pada u depresiju i te ludila. Koja ima snagu da podrži sva bića u sebi. To je bogina. To je majka zemlja. To je majka, to je ova zemlja po kojoj hodamo. To je ona. Kaže. Žena je glasnik života, a samo putem njenog iskustva, rađanja, stvaranja života iz jedne sjemenke i jedne jajne ćelije je moguće da se mogu slušati glasove naših predaka kroz vrijeme i prostor, a da dijete to ima zabilježeno u ćelijskom pamćenju. To dijete samo prenosi naše predke. Poganima ili paganima u prethodnom vremenu je ova energija prije 2000 godina u vremenu posvećivanja bila veoma realna. Oni su u svojoj kulturi držali pogled usmjeren na boginju, iako je princip boginje sve više nestao iz vidokruga svijesti. Kultura boginje je ovladala apstraktnim mišljenjem, ličnim prilikama, iskustva i njihova gledišta u protoku vremena su bila prije ciklična nego linearna. Zato su oni, ove religije, uništili sva ta poganska, poganska običaj i poganska vjerovanja. Da bi uništili majku i oca, sve su uništili. Uništili su vam roditelje vaše nebeske, to je s nama svima, i dali su druge roditelje, a to su bogovi današnji moderni, zvijezde, političari i svi ostali, oni su vam otac i majka. Tehnologija, internet, to su vam majke i otci, očevi današnji. To su surogat majke, nisu originalni, to je problem. To nema ljubav, jel? Dobro. I kaže. Nestajanje znanja koje je držala boginja i smjena vlasti prema energiji kojom su vladali muškarci prije 2000 godina je bilo presudno za linearno razmišljanje u kojem u prvom planu ponovo stoji koncept ništa nije zaista povezano sa nečim drugim, jel? Znači, muškarac. To je linearno razmišljanje. Šta to znači? Šta to znači? Šta je počelo dominirati? Koja strana mozga? Lijeva strana mozga, tako. Linearno, jel? A desna ova strana mozga, znači ženska, intuitivna, koja vidi sve to kao multidimenzionalno, ona je bila zatrta, danas je zatrta. Samo je ova lijeva, znači uči, na pamet uči, samo nabija informacije itd. Kultura boginje je razumjela moć rođenja, princip da je sve živo i označaja, biljke, životinje, elementi zemlje, voda, vatra i zrak. A ljudi su nevidljivi jer su razumjeli kao nešto što je napunjeno energijom i duhom. Znači, razumjeli su ljudi da su ljudi nešto što je napojeno energijom i duhom, to su ljudi. Svećate vi šta je to, koja je to dubina. Vaše čulo vidi da nije izvježbano u tome da može opaziti ili opažati eter. Prije mnogo vremena je izmijenjen vaš genetski plan strukture podređen u pustima, a vaša biološka komponenta je tako aranžirana da odgovarate određenim modelima ponašanja. Ova priča vodi daleko nazad u prošlost. Na vas se može utjecati na telepatski način, a vaši stvoritelji mogu dostaviti energije u obliku vibracija koji vašu DNK zaista prestrukturiraju. Prije stotine tisuća godina vi ste bili predmet eksperimenata. Bilo kada ćete se možda upitati ko su ova bića stvoritelji. I onaj dio povijesti ćemo ovdje još pokriti. Još jedno za posjećanje. Priča koju mi pričamo je priča koja se razvija u vama samima isto kao što se vi razvijate u vremenskim ciklusima. Zašto im radimo ovoj duhovnoj energiji, praksi, mantra i tako dalje? Da bi došli, šta, telepatski u dodir sa bogovima, sa božanstvima, pravi. Da bi došli do svojih sjećanja. Do svojih sjećanja. Do svojih multidimenzionalnog postavanja. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Kud idemo? Prema svijetu. Šiva je svijet.
što rekli? Šta je si, šta je si? Šta znači si, sjećamo, šta je si? Šta je si? Ajde ono koji su prošli ovaj natje, šta je si? A? Si je svijest, tako, duh, svijest, jel tako? Va, šta je va? A? Majka Božja. Majka Božja, materija, jel? Si i va. Si i va. Uživa taj duh. Šiva i šakti, jel? Šta smo mi radili? Mi smo sad kad smo bili u Indiji, mi smo samo to osvještavali. Šivu i šakti, šivu i šakti, šivu i šakti, šivu i šakti. Samo to. E, sam. Kaže, ova priča vodi daleko nazad u prošlost. Na vas se može utjecati na, aha, to smo rekli. Bilo kada ćete se možda pitati ko su ova bića stvoritelji. I onaj dio povijesti ćemo ovdje još pokriti. Još jednom za posjećanje. Priča koju mi pričamo je priča koja se razvija u vama samima, isto tako kao što se vi razvijate u vremenskim ciklusima. Oni koji se u svom načinu života bili blizu zemlje i razumjeli ženski princip su vjerovali da Bog boravi u svim stvarima. Oni nisu imali samo jednog jedinog Boga jer su bili sposobni za apstraktne stvari. Sa svojom bliskošću zemlji oni su razumjeli biće, biljaka i životinja. Njihovi vremenski ciklusi su određivani sunčevom mjenom i smjenom dana i noći, jer su promatrali znakove na nebu. I to je to, bili su povezani sa prirodom. I onda su imali moć, imali su energiju sunca i energiju mjeseca, ali svega. Mi smo svako jutro se klanjali sunce tamo. I majci zemlji, stalno, stalno, stalno. I dobivali energiju. Kaže, najde kaže, uzmite energiju, kaže, okrenite se, uzmite. Znači, mi kad se okrećemo ovdje, mi uzimamo energiju u sebi, iz prostora. Kad dođete neko svetište, odete u krug i uzimate energiju iz tog svetišta. Čakra, okrenite svoju čakru i vrtite u tom i uložite u sebe energiju. Tako. Biologično. Mislim, a kako to znate? Ako ne znaš, ako ti neko ne kaže iskustvo i ako ti neko ne kaže ko to zna. Kaže. U njihovom svijetu nije bilo novina. Oni su čitali svijet u kojem su živjeli. Čitali su svijet. Iako je život nudio više izazova, bio je na mnoge načine jednostavniji, a ljudi nisu težili tako mnogo kao gomilanje u materijalnih dobara. Oni su živjeli zajedno u malim grupama jer su bili upućeni jedni na druge. Postojalo je svećanje na porijeklo obitelja, a također i usmeno prenesena povijest je bila veoma važna, tako da su ljudi u svom razmišljanju bili vrlo budni. Oni su zadržali priče u svećanju i mogli su slijediti svoje obiteljsko stablo ulazak kroz vijekove. I zaista to je bio jedan od najčešćih i najobičajnijih oblika zabave, pripovedanje priča uz logorsku vatru. Praznici i svečanosti su se održavali prema nebeskim kretenjima, a uravnoteženost između svijeta i tame je određivala sliku starog svijeta onako kako i vi znate. Ljudi iz prethodnog doba su prepoznali šta se odigrava na nebu. Ljeti su često spavali pod vedrim nebom. Evo, tu ćemo stati. Evo, je li bilo ovo inspirativno? Je li dobro, a? Pazite, ovo sve što su ovdje rekli je odlično. Samo treba to malo poraditi, malo da se u nama to nešto još desi. Da se desi neka promjena. Promjena se dešava čim mi to slušamo i čitamo. Evo, imate sad nekih komentara, pitanja, nešto.